učenika osnovne škole Dragalić Stop cyberbullyingu. Na crnoj se pozadini pojavljuju ružne riječi kao debil, glup, ružna. Bog, godina je 2021. i mi smo online generacija. Dvoje učenika scrollaju po mobitelima. Ružne riječi penju im se po ruci, prekrivaju ih dlanom. Sve je online, pa čak i škola. Dječaku koji scrolla riječ glup penje se rukom do vrata, prekrivaju. Cyberbullying se događa. Dječak sjedi u učionici. Scrolla po mobitelu iz kojega se dječakovom rukom penje riječ nizak. Sakrivaju rukom. Na crnoj pozadini ružne riječi. Događa se nama. Dječak u knjižnici scrolla po mobitelu iz kojeg se penje riječ čudan. Prekriva riječ koja je došla do vrata. Na društvenim mrežama, dopisivanju, u igricama. Djevojčica sjedi u učionici. Iz mobitela se rukom penje riječ glupa. Prekriva ju rukavom i nastavlja scrollati. Novu riječ ružna odmah skriva rukom. Sve se manje osjećamo sigurno. Uzruženi smo, umorni smo, uplašeni smo. Lica djece. Mi nismo ono što pišu o nama. Mi nismo ono što pišu o nama. Na crnoj pozadini piše: mi smo pjevač, učenik, kuhar, brz, visok. Mi smo puno više. Više dječjih lica. Brišu maramicama ružne riječi koje su im ispisane na čelu. Mi smo puno više. Dječak briše ubij se. Mi smo puno više. Pojavljuju se dječja lica na kojima pišu pozitivne riječi: kuhar, snažan, nogometaš, programer. Na crnoj se pozadini pojavljuju više puta riječ prijatelj. Djeca se grle i smiju se. Stop cyberbullyingu. Čitaju i glume: Iva, Magdalena, Petra, Vanessa, Ivan, Slavko, Antonio, Andreas, Gabriel, Dragan, David, Josip, Gabriel. Stop cyberbullyingu, dramsko-medijska skupina OŠ Dragalić, 2021. godina.